AD Nogometne nade iz Hrvatske, ali i njihovi vršnjaci iz još 7 zemalja okupili su se u Osijeku. Razlog je bilo održavanje drugog po redu međunarodnog turnira Vlatko Marković za nogometaše do 16 godina, koji je održan od 23. do 27. rujna u organizaciji Hrvatskog nogometnog saveza i uz potporu FIFA-inog Forward programa. Bila je to prilika da perspektivni nogometaši pokažu što znaju i odmjere snage s konkurencijom iz drugih država, ali i da se oda počast jednom od najistaknutijih ljudi u novijoj povijesti hrvatskog nogometa. Vlatko Marković, koji je preminuo prije 7 godina, bio je igrač, trener, izbornik, a kao predsjednik je vodio Hrvatski nogometni savez od 1998. do 2012. godine. Bitno je da smo odradili ovaj turnir u ovoj pandemiji kad se igrala prva liga, ženski nogomet, futsal. Znali smo da malo cijela UEFA, cijela FIFA pati malo sa mladima i nije bilo lako organizirati ovaj turnir. Znamo da imamo dobre naraštaje, znamo da imamo igrače koji će sigurno nadopuniti jednog dana i Luku Modrića i Rakitića i Perišića, Lovrena i sve naše standarde. Ono što je najvažnije da ovo je drugi turnir od našeg pokojnog predsjednika, mog trenera, predsjednika 98. Ono što je najvažnije da čuvamo to i vidjeli smo da je bilo danas lijepo biti sa prijateljima iz Rumunjske, prijateljima iz Crne Gore, Bosne, Zambije. Evo, zbilja smo napravili i zahvalio bi se svima i Osijeku gradu domaćinu i napravili smo i nešto i za turizam. Bilo je preko 2000 noćenja i tako. U onome što želim reći da UEFA i FIFA se neće umoriti, da smo uzeli sredstva da organiziramo ovaj turnir i drago mi je da će biti novih igrača, su zaista svi zadovoljni. I oni koji su možda u ovom trenutku bili zadnji, jer zaista 10 mjeseci, baš mi kaže trener Rumunjske, oni nisu igrali i bitno je da su danas tu i da se vraćamo normalno. Još trebamo čekati ove sve mjere, moramo biti odgovorni, nije lako ove maske nositi. Trebamo i slušati i na kraju, siguran sam do nove godine, da će biti i cijepiva i da ćemo svi se vratiti u normalu. Ovi turniri su izuzetno važni, a ovaj je posebno značajan u odnosu na osobu povodom čega se to organizira. Dakle, jedna osoba koja je bila igrač, koja je bila vrstan trener, odličan igrač, koji je bio funkcioner do sada sa najdužim stavom kao predsjednik saveza, kao nakon toga naš prvi počasni predsjednik, sa vrlo visokom pozicijom u UEFA i FIFA u njihovim raznim dijelovima, komisijama i ostalim tijelima. To je dakle jedna kompletna sportska figura koja može svima nama poslužiti kao uzor i naravno da smo mi svi koji smo s njim surađivali u razno raznim oblicima imali to veliko zadovoljstvo da smo mogli u kontinuitetu stvarati svojevrsnu povijest i uspjehe hrvatskog nogometa. Ja koristim ovu priliku prisjećajući se našeg predsjednika koji je bio nogometaš, a danas imamo isto tako vrhunskog nogometaša koji nastavlja tu tradiciju, a kao što vidite, kao što voli današnji aktualni predsjednik reći, nastavljamo i sa uspjesima, vrhunskim uspjesima naše mlađe uzrasta, ali naravno i reprezentacije koja je toliko doprimjera promidžbi Hrvatske, ne samo u našem prostoru, mislim na Europu, nego i na svim kontinentima u igri koja je daleko najpopularnija na svijetu. Na turniru je sudjelovalo 8 reprezentacija. U skupini A igrali su Hrvatska kao domaćin, Katar, Crna Gora i Bugarska, dok su u skupini B snage odmjerili Bosna i Hercegovina, Rumunjska, Zambija i Sjeverna Makedonija. U premijernom nastupu hrvatske reprezentacije protiv Katara, hrvatski nogometaši svladali su protivnika s visokih 3-0. Mladi hrvatski reprezentativci riješili su pitanje pobjednika u prvom poluvremenu i to u razmaku od samo 10 minuta. Mrežu Katara načeo je Marko Cukon u 26. minuti udarcem s 20 metara koji je proletio pored bespomoćnog katarskog vratara. Hrvatska udvostručuje vodstvo u 33. Lorenzo Travalja rješava se čak dvojice čuvara i trese mrežu za 2-0. Lovro Zvonarek u 36. minuti dolazi do lopte, bježi katarskoj obrani, sam izlazi pred vratara i zabija za 3-0. Bila je to uvjerljiva pobjeda domaćina i odličan uvod u turnir.
U susretu Bugarske i Crne Gore uspješniji su se pokazali mladići iz Bugarske minimalnom pobjedom od 1-0. U skupini B reprezentacije Bosne i Hercegovine i Rumunjske odigrale su 0-0. Domaćinstvo turnira zasigurno je stvorilo velika očekivanja od mladih izabranika izbornika Tomislava Rukavine, a kako je turnir odmicao, mini vatreni svakom su utakmicom potvrđivali svoju kvalitetu. Tako je drugo kolo donijelo i novu pobjedu hrvatskih reprezentativaca. Hrvatska je pobijedila Crnu Goru 2-0 i napravila veliki korak prema plasmanu u finale turnira. Katar je u drugoj utakmici skupine A pobijedio Bugarsku 2-1. U skupini B Rumunjska je pobijedila Sjevernu Makedoniju rezultatom 4-2, dok su nogometaši Zambije bili uspješniji od svojih vršnjaka iz Bosne i Hercegovine i upisali pobjedu od 2-1. U posljednjem kolu skupine A Hrvatska je pobjedom nad Bugarskom od 1-0 potvrdila prvo mjesto u skupini s maksimalnim učinkom i izborila odlazak u finale, dok je Katar pobijedio Crnu Goru 2-0. U skupini B pobjeda Rumunjske nad Zambijom od 2-1 osigurala je Rumunjima finalni susret protiv Hrvatske, a Bosna i Hercegovina pobijedila je Sjevernu Makedoniju s visokih 6-0. Posljednjeg dana turnira odlučivalo se u konačnom poretku reprezentacija. Sedmo mjesto na turniru osvojila je Makedonija minimalnom pobjedom nad Crnom Gorom. U borbi za peto mjesto uspješniji su bili mladi reprezentativci iz Bosne i Hercegovine koji su pobijedili Bugarsku 2-1, dok je treće mjesto pripalo reprezentaciji Katara. Uslijedilo je finale između Hrvatske i Rumunjske. Od prve minute kockasti su se nametnuli na terenu i nisu dopuštali Rumunjima da razviju svoju igru. Već je u 11. minuti Hrvatska zaprijetila preko travalje, ali njegov udarac glavom prolazi pored rumunjskih vrata. 5 minuta kasnije domaćini su ponovno opasni, ovoga puta nakon ubačaja iz kuta, ali gosti čiste situaciju pred svojim vratima. Pokušala je Rumunjska iznenaditi u 22. minuti, ali lopta prolazi pored hrvatskih vrata. A Hrvatska je mogla povesti u 25. Zvonarek s desna ubacuje za travalju, ali lopta završava u rukama gostujućeg vratara. No zato domaćini ne propuštaju priliku minutu kasnije. Ovoga puta ubacuje Čajić, a Marko Cukon matira rumunjskog vratara za 1-0 u 26. minuti. Na drugi pogodak nije se moralo dugo čekati. Gec u 33. izvodi prekid, do lopte dolazi Marin preko Dravac koji glavom zabija za 2-0. Travalja je u 36. minuti mogao povećati hrvatsko vodstvo, ali lopta odlazi pored vrata gostiju. Preko Dravac se umalo ponovno upisao u strijelce iste minute, ali ništa od novog pogotka. U nastavku utakmice oba izbornika napravila su veliki broj izmjena igrača, ali Hrvatska je unatoč tome i dalje dominirala na terenu. Vrbančić u 57. pronalazi Lovru Zvonareka koji se oslobodio svog čuvara i trese mrežu za 3-0. Nakon ubačaja iz kuta u 65. minuti, Travalja prebacuje loptu na drugu vratnicu, a Luka Duduković pospremio je loptu u mrežu za konačnih 4-0. Rumunjska je zamalo postigla počasni pogodak u sudačkoj nadoknadi iz prekida, ali Poznanović skida udarac, a hrvatska mreža ostaje netaknuta. Hrvatska je zasluženo i vrlo uvjerljivo osvojila prvo mjesto na turniru. Mi smo kao domaćini imali određenu obavezu i određeni pritisak, naravno, tog postizanja rezultata, dobro kvalitetnog rezultata. Mislim da su se dečki zaista dobro s tim nosili. Iz utakmice u utakmicu su bili sve bolji i bolji. Finale je samo rezultiralo tom jednom dobrom pripremom i tim jednim zdravim odnosom prema nogometu, tako da su u ovoj utakmici zaista bili dominantni od prve minute i mislim da su pokazali da je ova generacija zaista kvalitetna, pa možda na tragu one 98. koja je išla u ovo vrijeme, u ovom dobu su bili na svjetskom prvenstvu. Koliko su ovakvi turniri važni za tako mlade igrače? Naravno da su jako važni, zato što oni igraju u svojim ligama, vrlo često su previše dominantni. Oni jednostavno nemaju sliku, niti spoznaju kakvi su oni u stvari i kakvi su oni u odnosu na jedan viši nivo. Naravno da je reprezentativna utakmica, da je to puno jače, puno ozbiljnije i puno jače kvalitete, tako da je ovo prava prilika da oni vide gdje imaju još prostora za napredak, šta treba ispraviti i da se poboljšaju. It was a very good tournament for Romanian national team after one year because the last game of our team was in October 2019
Bio je ovo jako dobar turnir za rumunjsku reprezentaciju nakon godinu dana pauze, jer smo posljednji nastup imali u listopadu prošle godine. Zbog pandemije koronavirusa nismo mogli trenirati niti igrati utakmice. Nadam se da će moji dečki nastaviti s napretkom i razvojem, jer su do sada odigrali samo 6 utakmica u dresu rumunjske reprezentacije u ovoj kategoriji. Titulu najboljeg igrača turnira ponio je kapetan hrvatske reprezentacije Roko Žiković, a iz pobjedničke hrvatske momčadi je i najbolji vratar Nemanja Poznanović. Najbolji strijelac Josef Banda dolazi iz redova reprezentacije Zambije. Očekivali smo kao cijela ekipa, znali smo da smo najbolja ekipa na ovom turniru i to smo dokazali kroz svaku utakmicu bez primljenog gola i nastavili smo ovaj pobjednički niz. A kako ti se čini konkurencija? Pa konkurencija je bila dosta dobra, ali mislim da imamo tu generaciju koja radi dosta veliku razliku i mislim da bi mogli jako dobre rezultate napraviti u budućnosti. Pa turnir je bio odličan, bilo je puno dobrih ekipa, mi smo zasluženo i osvojili, eto i bez primljenog gola vidi se da smo bili najbolja ekipa na turniru. A osvojio si i nagradu za najboljeg golmana, kakav je osjećaj? A osjećaj je predivan, iskreno nisam očekivao, ali eto. Ponosan sam i želim tako i nastaviti. Hrvatska je maksimalni učinak od 4 pobjede u 4 utakmice postigla bez primljenog pogotka. Stoga ne čudi što najbolji vratar dolazi upravo iz redova domaćina. Nije samo moja zasluga, nego i od još jednog golmana od Klarina, on isto odradio vrhunski posao. Izabranici Tomislava Rukavine na ovom su turniru pomeli konkurenciju. A koliko je važan svakodnevni rad i razvoj, dobro zna i bivši vrhunski igrač, a sadašnji predsjednik Hrvatskog nogometnog saveza. Samo marljivo treniranje, dati svakog dana na svakom treningu, biti dobar doma, biti marljiv u školi, ne podcjenjivati nikoga i svatko od njih ima šansu. Koliko se uloži, toliko će se vratiti. To je, ajmo reći, jedna standardna izjava koja je u ovom mladom naraštaju mene normalno podsjetilo. Ovdje sam ja igrao, trenirao. S obzirom na prikazanu igru u Osijeku, ova se generacija pokazala vrlo kvalitetnom, stoga će biti zanimljivo pratiti njihov daljnji razvoj. A mi se nadamo da će hrvatska reprezentacija ponoviti dobar nastup i u sljedećem izdanju međunarodnog turnira Vlatko Marković.